Što je makularni edem? Makularni edem je stanje oka koje karakterizira nakupljanje tekućine u makuli, važnom području oka koje se nalazi u sredini mrežnice. Makula je ispunjena gustim nizom čunjeva, fotoreceptori u oku koji reagiraju na boju. Oštećenje makule može oštetiti nečiji vid, što je uvjet za zabrinutost oftalmologa. Postoje brojne mogućnosti liječenja ovisno o uzroku stanja i povijesti bolesnika ovo stanje nastaje kada krvne žile u oku počnu propuštati tekućinu omogućujući nakupljanje tekućine u makuli ova tekućina uzrokuje bubrenje makula i zadebljanje što dovodi do zamagljenog i iskrivljenog vida oko ne može izraziti višak tekućine a stanje će se pogoršati ako se ne liječi jedan vrlo čest oblik bolesti je makularni edem diabetesa, komplikacija diabetesa koja se javlja u oko 10 podijeljem bolesnika s diabetesom. Pacijenti koji imaju loše kontrolirani diabetes u većoj su opasnosti. Tretman za ovaj oblik može uključivati fokalni laserski tretman koji je dizajniran da usporava ili zaustavlja curenje, Vitrektomiju u kojoj se so tijelo uklanja kirurškim putem kako bi se smanjila oteklina i upotreba protupalnih lijekova za sprečavanje upale u oko. Makularni ede može se pojaviti i nakon operacije oka ili traume, često u obliku cistnog makularnog edema, u kojem se u oku oblikuju mali džepovi tekućine. Vitrektomija i protupalne sredstva mogu se koristiti za liječenje ovog oblika bolesti. Mnoge bolesti oka, kao što je okluzija mrežnice i uveitis, također mogu dovesti do makularnog edema, a osobe s kroničnim očnim bolestima moraju se pobrinuti da se njihove oči redovito provjeravaju radi bilo kakvih znakova otekline u makuli pa se stanje može riješiti rano ako se pojavi. Zarez Jednom kada pacijent ima povijest ovog problema, može nastojati da se ponovi osobito ako se ne rješava temeljni uzrok. Diabetes, na primjer, može dovesti do progresivnih napadaja makularnog edema koji mogu dovesti do ozbiljnog oštećenja oka ili sljepoće. Iz tog razloga, važno je da redovito pregledavate oči kako biste potražili znakove abnormalnosti ili novih problema. Što se prije riješe problemi s očima, bolja je prognoza, pacijenti bi također trebali prijaviti bilo kakve promjene vida ili nepravilnosti svojim liječnicima čak i ako se promjene ne čine vrlo važnima